Pozdrav Štreberi, dobrodošli na kanal Štreber Videos, moje ime je Marko Jakić i za kraj godine razmišljao sam da li da pričam o najboljim filmovima, najgorim filmovima 2018. godine, ali prosto nisam pogledao dovoljno filmova da bih mogao da odredim koji su bili najbolji i najgori ove godine, tako da odlučio sam da pričam o filmovima koje željno iščekujem u 2019. godini. I lista sadrži 15 filmova. Hteo sam prvo da uradim 10, ali onako april, jul, oktobar su malo napakovani, a u septembru opet nije bilo ništa što mi se svidalo. Hteo sam da uradim za svaki mesec po jednu, pa možda da bude i 12, ali na kraju sam se odlučio da zaokružim to na 15, tako da 15 filmova. Filmovi su poređani ne po intenzitetu koliko ih iščekujem, nego po redosledu kako će izlaziti. Tako da, prvi film, evo ga već u januaru. O 18. januara stiže Glass. Glass je nastavak Unbreakable i Split, oba režirana od strane M. Night Shyamalana. Nije se očekivalo u startu da će ta dva filma biti u istom univerzumu, ali jesu. James McAvoy je odličan glumac, lepo je vidjeti Bruce Willisa u svojoj novoj ulozi i nadam se da će M. Night Shyamalan moći ponovo da napravi film koji će nas iznenaditi, jer je po tome bio poznat, ali se malo vremenom pogubio. Idemo dalje. Prvi Lego film je meni onako jako drag animirani film koji je skupio mnoštvo likova iz različitih vremena, iz različitih sfera pop kulture, ispakovao ih sve u jedno mesto i to je sve radilo super, tako da nadam se da će i drugi deo doneti istu tu svežinu i istu tu veselost prvog Lego filma. Na Dan žena, 8. marta, stiže prvi ženski lead Marvelov film, Captain Marvel. Captain Marvel je do sada izbacio dva onako trejlera i mislim da je činjenica da su trejleri bili onako malo ubila hype za ovaj film. Ja i dalje ostajem optimističan jer mislim da će Captain Marvel biti onako game changer i da će biti neko ko će nakon ove faze Marvelovog filmskog univerzuma morati da nosi nastavak filmskog univerzuma, tako da ja se nadam da će to ispasti super, plus tu je mlad Samuel L. Jackson. Kapiram ja da će to biti okej i definitivno ga željno iščekujem, kao i u ostalom sve MCU filmove koji će se naći malo kasnije na listi. Shazam po trailerima izgleda drugačije od bilo čega što je DC do sad uradio i vidjet ćemo da li je to ta svežina, da je tako nazovem, koja će možda malo udahnuti života u DC. Aquaman je probao nešto slično sa nekim forama, ali to nije baš uspelo. Shazam izgleda mnogo bolje, što se humora tiče i svega, tako da Zachary Levi je isto također odličan. Ja se nadam da će to da bude super i, kao što sam rekao, definitivno iščekujem i ovaj film. Ovo je jedini film za koji ja ne znam šta da mislim. Hellboy trailer me nije oduševio. Baš mi nešto ni fore nisu legle, a opet Guillermo del Torovi Hellboy filmovi su mi bili super. Ajde, prvi bolji nego drugi i ajde, mislim, bilo i tu mana, nije tu sad sve savršeno ispalo, ali je bilo dobro. I ovaj lik iz Stranger Things, zaboravih mu ime, koji igra glavnu ulogu Hellboya, mi je također jako drag. Ovo je više film za koji se nadam da će da ispadne super, ali ne mogu da kažem da sam 100% siguran i da ga toliko iščekujem kao druge na ovoj listi. Ako me iznenadi pozitivno, to će biti najlepše iznenađenje na ovoj listi. I šta reći o njemu? Ovo je kulminacija 10-11 godina koliko već Marvel Cinematic Universa, kraj jedne ere, početak nadam se još veće. Neko bi pomislio da će se do sad ljudi nakon 20 i nešto filmova iz Marvel univerzuma umoriti od svega toga, ja sam u fazonu još! Prvi John Wick je bio vrlo iznenađujuć, u smislu niko nije ništa očekivao od njega, mislili su da će biti ono još jedan običan akcioni film. John Wick je za jako kratko vreme dostigao kultni status akcionog filma jer je imao neke kliše koje imaju akcioni filmovi, ali opet je uspeo da nekako bude novi, svež. I John Wick 2 je proširio taj ceo univerzum više nego što je bio kvalitetan film, bar u odnosu na prvi, a John Wick 3 bi to još više sve trebalo da proširi, tako da jedva čekam da vidim šta će tamo da urade, a Keanu Reeves je uvek drag, iako ne uvek savršen glumac. Ovo je još jedan slučaj kao Hellboy, gde nisam siguran šta da očekujem, ne očekujem puno, pogotovo od filma koji dolazi na krilima X-Men Apocalypse, ali s druge strane nadam se da će da bude dobar. Ništa me nije uverilo u to da će da bude dobar. Trailer me nije uverio u to da će da bude dobar, ali eto, ja se i dalje nadam. Mora neko i to. Očekivali smo da ćemo do sada dobiti Spider-Man Far From Home trailer, ali to se nije desilo. Videli su ga ljudi u Brazilu na nekom od konova, ali nigde nisam, mada nisam ni jurio, iskreno da budem, reakcije na taj trailer i na snimke i tako dalje. Čekam da izađe na YouTube-u, mislim da će da bude super. Jake Gyllenhaal je jedan od meni omiljenih živih glumaca. Jedva čekam da vidim kako će on da izgleda u ovom filmu. Tom Holland, jako drag kao Spider-Man, sve to je deo MCU-a. Ja kapiram da će to da bude super. E sad, ovo je vrlo kontroverzno. Da li je ovo live action film ili ovo i dalje animirani film? Jer ništa live action ne izgleda u ovom filmu, sve će bude CGI, samo će da bude bogatiji CGI. Ali to je i dalje priča The Lion King. Ja ne želim mnogo da je promene. James Earl Jones se vraća kao Glass Mufase. Sve mi to onako izgleda jako pozitivno. Super ekipa radi na tome i ekipa koja je radila na Jungle Booku, ne ovom novom Andy Serkisovom, nego onom što radio John Favreau. Meni je taj Jungle Book bio super, tako da ja se nadam da će ovaj Lion King da mi bude još bolji. Još jedan X-Men film ove godine i ovaj izgleda potpuno drugačije od drugih. The New Mutants izgleda kao nešto što će da spoji superhero i horor žanr. Ja, koji generalno izbegavam horor, se jako radujem ovom filmu jer je nešto drugačije. I kao takav, kao drugačiji, mislim da je neophodan X-Men franšizi koja sa svakim novim filmom izgleda sve istije. Istije nije reč. X-Men franšiza, svaki novi film liči na prethodni i mislim da im je potreban jedan drugačiji koji će da unese, previše koristim reč, svežina, da donese nešto novo franšizi. Za septembar ništa nisam našao što toliko iščekujem, ali sada je jedan film za koji, dok nisam počeo istraživanje za ovaj video, nisam znao da postoji. Zombieland je jedna od mojih omiljenih horor komedija. Tu je negde i Shaun of the Dead, ali Zombieland mi je nekako draži. I kad sam pročitao da se vraćaju i Woody Harrelson, i Emma Stone, i Jesse Eisenberg, ovaj film nema tačan datum izlaska, zna se samo da će biti negde u oktobru, ali ja ne mogu dočekati oktobar. To je tip humora koji meni savršeno odgovara i nekako u poslednje vreme nisam mogao da pronađem takve filmove. Zombieland 2, ako zadrži duh originalnog Zombielanda, će mi biti, siguran sam, omiljena komedija 2019. godine. Ako smo za Shazam rekli da je drugačiji od svega što je DC radio do sad, šta je tek onda Joker? Film sa Joaquin Phoenixom koji ima užasno mali budžet, za koji su rekli da će biti istraživanje lika, više nego superherojski film, o komičaru koji će samo u suštini pogubiti konce jednog dana i postati to što Joker je. Ja sam milion puta rekao da ja ne želim da vidim Joker origin story, jer je najzanimljiviji deo Jokera da ne znaš njegov origin story. Ali ovo izgleda kao nešto drugačije, izgleda kao da neće biti deo kontinuiteta DC Extended Universe-a, i ja zaista želim da vidim kako će to da izgleda, jer mi više izgleda kao mali independent film nego veliki komik blockbuster i prosto zanima me da vidim kako će ta kombinacija da se drži i kako će to ispasti. Još jedan film gde je prvi deo pozitivno iznenadio, drugi deo nije bio toliko dobar, ali opet ja lično sam uživao u njemu. I sad stiže treći deo, Kingsman 3. Ne znam, za ovaj film nemamo ni poster, nemamo ni trailer, nemamo ništa, ali prosto franšiza mi izgleda jako zanimljivo i nakon dva meni super filma ja moram da se radujem trećem. I posljednji film na ovoj listi, nemamo ni poster, nemamo ni trailer, nemamo čak ni naziv filma. Ali znate da će da se nađe na listi, mora Star Wars da se nađe na listi, bez obzira kakav je meni bio epizoda 8, The Last Jedi. Znate svi da mi se nije toliko svideo, to je bio film koji je najviše podelio fanove u istoriji Star Warsa. Ali ne znam, čak i da sam mu jedan ocenu dao, ko što nisam, ima tu dosta stvari koje su se meni svidele, ja bi i dalje iščekivao epizodu 9, jer to je Star Wars. Meni je najveći problem bio sa osmicom što nije nastavila neke originalne ideje koje je Abrams imao u sedmici. E sad Abrams se vraća za 9 i sad to je mač sa dve oštrice. Može da odbaci sve što je bilo u osmici i da prilagodi priču u sedmici i to će opet biti bez veze, a može i da ignoriše svoju sedmicu što je opet bez veze. Ja kapiram da negde kombinacija svega toga će da napravi to jednim lepim završetkom trilogije. I naravno da neće zadovoljiti sve fanove, možda čak neće zadovoljiti ni mene, ali hype jeste neverovatan. I onog trenutka kad se pojavi trailer, tu tek kreće hype i ludilo. I eto, to je nekih 15 filmova koje ja očekujem u sljedećoj godini, željno iščekujem. I ne kažem ja da će to biti najbolji filmovi u sljedećoj godini, ali eto, njima se najviše radujem da ih pogledam. Da li se vi radujete ovim filmovima? Imate li vi neku vašu listu? Da li sam nešto propustio? Znam da jesam. Moglo je ovdje da se napravi 20-25 filmova. Naprimjer, novi Tarantino film Once Upon a Time in Hollywood je možda mogao da se nađe na listi, ali nije. Da li mu se radujem? Radujem se. Možda ne toliko koliko ovima koji su se našli na listi. Svoje odgovore ostavite u komentarima ispod. Ako vam se svidjelo ovo što ste vidjeli, želi biste da vidite više, kliknite na like, kliknite na subscribe, podelite ovaj video sa svojim prijateljima, a mi se vidimo u novoj 2019. godini. Ciao!